Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora gospodine Reiner, poštovani gospodine Bukarica, poštovane kolegice i kolege, htio bih danas ukazati hrvatskoj javnosti na još baš nekoliko bitnih stvari. Sindikat medicinskih sestara i tehničara održao je prosvjed, ljudi su se okupili na Zrinjevcu i ukazali su hrvatskoj javnosti na niz teškoća s kojima se na dnevnoj razini susreću. Vjerojatno se hrvatska javnost sjeća onih dana kada u vrhunskoj režiji se organiziralo pljeskanje s prozora djelatnicima u zdravstvu, a onda nekako mi se čini da je sada došlo vrijeme kada se te iste djelatnike ili barem dio djelatnika, pa evo, ako se mogu slikovito izraziti, ipak malo više šamara. Nekako im se sad ne plješće, sad ih se malo više šamara. Jedna medicinska sestra, prema izvješću sindikata medicinskih sestara i tehničara, radi posao za dvije, a mnoge medicinske sestre rade posao za tri osobe, za tri medicinske sestre. Zanimljiv je podatak da godišnje rade više od 110 sati od, na primjer, sudaca, od, na primjer, načelnika, koji imaju, jedan načelnik ima veću naknadu za blagdan nego što je sestrama plaćen radni dan na taj isti blagdan. Je li to pravedno? Je li to pošteno? Ako želimo graditi društvo pravde, društvo poštenja, da se tako odnosimo prema medicinskim djelatnicima. Htio bih ovdje ukazati na još jednu teškoću. Ako živimo u demokratskom društvu, a mnogima su prsa poplavila od busanja kunući se u svetu demokraciju, dok im to odgovara. A kad im to ne odgovara, onda nema demokracije, nego ti mi namećemo, jer mi znamo što treba misliti, kako ćeš se ponašati, koje odluke ćeš donositi. To vam je ona ekipica, znate, koji se kunu u toleranciju, a u stvari su tolerantni samo onima koji misle kao i oni. I čim vi pokažete malo drugačije razmišljanje, odmah udaranje po glavi, pucanje svog oružja. Pa nije to tolerancija. Tolerancija je jedan stav otvorenosti, to ne znači da se ja s tobom slažem, ali te prihvaćam kao čovjeka, kao osobu, sa tvojim stavovima, razmišljanjima, ali imam pravo na svoj vlastiti stav, imam pravo na svoje razmišljanje. Više od 27.000 liječnika, medicinskih sestara i djelatnika u zdravstvu je odbilo po svojoj savjesti se cijepiti. To je legitimno. Dakle, to je legitimno. I to je iznio podatke na koncu, ovaj sindikat je govorio o tome. I mi sad te ljude, to je gotovo 30.000 ljudi u zdravstvu. Što želimo? Želimo ih potjerati. Jel to želi ministar Beroš? Potjerati medicinske sestre, još ovaj dio liječnika koji se nije cijepio, medicinske radnike. Ko će nam raditi? Hoćemo uvoziti koga? Koga? Ne znam. Afganistance, Indijce i tako dalje. Ne znam koga. Ako ćemo mi naš narod tjerati iz naše države. Kao da nemamo problema s demografijom, kao da nemamo problema koji su nas uistinu opteretili, mi ćemo sad potjerati ove ljude koji drugačije misle. Ono što je činjenica, govorio sam nekoliko puta to u ovom časnom domu, postoje rizične skupine kad pričamo o COVID-u. COVID je itekako tu među nama opasan za rizične skupine, stare, nemoćne, bolesne ljude, za ljude koji su pretili i za osobe s dijabetesom. Nema niti jednog argumenta da se cijepe djeca, nema niti jednog argumenta da se cijepe ljudi koji su u naponu snage i koji su zdravi, nema argumenta, ali imaju interesne skupine kojima je to u interesu. Ali nema zdravorazumskog argumenta. I nevjerojatno je, dakle, da vi imate takvu svađu stručnjaka, takve, dakle, neke bjesomučne ispade, ako nema argumenta. Dakle, ako znamo da i ljudi koji su se cijepili prenose virus, jer su to činjenice, istina, u puno manjem obimu nego necijepljeni, ali znači prenose, onda, dakle, čemu COVID putovnice? To da ljudi koji se cijepili odlaze u bolnice, staračke domove, pa šire tamo, dakle, virus. Dakle, ukinimo COVID putovnice. I ovo isto slanje klinaca u izolacije, pa to je prestrašno. Imate naputak ministarstva, onda se ravnatelji boje jer se boje svoje sjene,
boje se svoje sjene ti naši ravnatelji u čast iznimaka, onda šalju cijele razrede u izolaciju. A ministar jasno rekao, klinac ispred, pored, jeli, pošalji, to je to, da ide dalje nastava. A ravnatelji u strahu sve šalju u izolaciju. Dajte ljudi, uključimo zdravi razum. Hvala. Hvala lijepo.